Mjesec maj je mjesec u kom smo najaktivniji, u kom ima pomeni najviše posla što se tiče sjetve, presađivanja, pikiranja, što se tiče sadnje, čišćenja, pašte, malčiranja i puno, puno toga. Pije pozdrav iz Cvjetne Konačno je maj. I današnja tema je radovi u maju. Što se mene tiče, za mene je maj najaktivniji mjesec, to jest ja sam najaktivnija u maju. Ne znam kako je s vama, ali pretpostavljam da je isto. U maju pripremamo zemljište, koje naravno možemo i prije početi pripremati. Pripremamo zemljište, sijemo, pikiramo, sadimo. Puno tog je jednostavno odjednom za uraditi, ali ako to radimo planski, onda sve možemo stići i sve možemo ako ne odmah u maju, mnoge biljke se mogu sijati i poslije. Maj je karakterističan za sjetvu, recimo, krompira. Krompir se uvijek sija u, u maju, jednostavno tradicionalno i mislim da je to u redu i da tako treba biti. Ovo što vidite ispred mene je također krompir koji je muž posijao negdje polovinom marta i kao što vidite to zaista funkcionira. Moram priznati da zima nije bila baš hladna, ali smo imali sad nedavno u proljeće jedan nalet hladnoće, jedan hladni talas, ali nije naštetio krompiru. Bez obzira i da je naštetio ovom površnom dijelu, krompir bi se opet oporavio i krompir bi opet rastao. Jedini problem je ako je zaista, ako su jake minus temperature, onda naravno ako smrzne onaj krompir u zemlji, onda od tog nema ništa. Znači, ovo je muž posijao po sredinu Marta i dole na dnu bašti ima jedna gredica gdje je on napravio, jednostavno stavio na zemlju prvo karton, pa je stavio onda zeleni materijal, pa je stavio zemlju, pa je stavio kompost i na kraju, znači naravno onda krompir, na taj kompost i zatrpao slamom. Vidjet ćemo kako će to ovaj put biti. Ali ja moram priznati da ja nisam baš pobornik takvog načina sadnje, jer slama za malčiranje u redu, ali da slama može zamijeniti zemlju, ja u to ne vjerujem iz prostog razloga što slama da bi se razgradila jednostavno uzima dušik iz zemlje i one zemlje u kojoj je krompir, uzima taj dušik, znači onda se mora dodatno prihranjivati, i za mene to nije rješenje. Opet svak radi onako kako misli da je najbolje i to svak treba za sebe odlučiti. Znači ovdje je krompir i sad je vrijeme u maju sijati krompir koji ćemo mi naravno posijati. Krompir možete naklijati, ne morate, ali ako se krompir naklija, naravno on brže potjera i onda imate brže krompir za vašu kuhinju. Što se tiče batata, Prošle godine ovdje bio i batat, nisam bila zadovoljna, njega ne treba saditi dok ne pruđi opasnost od niskih temperatura. Znači negdje tamo ja bi za sigurnost rekla negdje 17. 18. do 20. maja. Znači mjesec maj je vrijeme sadnje krompira. Šta možemo sijati, šta možemo saditi, vidjet ćemo sad u povrtnjaku. I evo nas u povrtnjaku. Mada se povrće sije na nekoliko mjesta, evo nas u povrtnjaku. I kao što vidite ovdje su kante ovog komposta koje će biti još raspoređeno po gredicama. To smo već jednom uradili. Stavili smo nešto perlita i još treba dodati perlita, a video o perlitu, o značaju i ulozi perlita za poboljšanje jednostavno kvaliteta zemljišta možete pogledati ako kliknete na link gore. Znači šta možemo sad raditi osim što trebamo pripremiti zemljište? Ovo su gredice koje su pripremljene za kupusnjače. Ja preporučujem svakom da ako ima korov, da jednostavno taj korov isvadi. Ili da ga jednostavno sasijeće, da te listove baci negdje dalje od povrtnjaka. A zašto? Zato što kupusov bijeli leptir u prvoj generaciji polaže jaja na, jednostavno na korov. I onda normalno tek druga generacija napada kupusnjače. A šta možemo sad saditi i sijati od kupusnjača? Znači, možemo sijati sve, saditi isto, ali paziti da se u slučaju nalita hladnog talasa, da se sadnice zaštite. Zašto? Zato što recimo ako dođe taj hladni period, bilj i poslije tog ugrije. Biljka misli da je to bila zima i da je sljedeća godina i onda biljka cvijeta. Recimo, ovo su prošlogodišnje biljke, one sad cvijetaju, ali se može desiti da vam i male biljke jednostavno počnu cvjetati, prorastu, kako mi to kažemo, i onda jednostavno morate saditi nove biljke. Znači sad možemo saditi kupusnjače, sijati kupusnjače, osim ovog toskanskog kelja. On se sije negdje u junu i onda ga imamo jel, za kasnu jesen. I šta još možemo sijati? Još uvijek možemo sijati mrkvu, pastrnjak, peršun. U jednom od videa sam napomenula kako je najjednostavnije sijati mrkvu. Pomješate je s pjeskom, ostavite dan da prenoći u vlažnom pjesku i onda jednostavno taj pijesak rasporedite i ono što je dobro, saditi s crvenim lukom. Važno je napomenuti da mrkvu i crveni luk je poželjno uvijek saditi na nekom drugom mjestu. Ako sijete te biljke koje idu duboko u zemlju, kao što su recimo ove tri, mrkva, peršun i pastrnjak, zemlju ili je uskopajte toliko da je svugdje uskopana za dužinu otprilike te mrkve, jer koliko mrkva može biti duga, pa strnjak ili peršun. Ili jednostavno iskopajte i isitnite svu tu zemlju ili ne sitnite ništa. Pogrešno je recimo usitniti nekih 50 10 cm, jer mrkva onda raste jednostavno ravno tih 5 cm, a onda naiđe na tu tvrdu zemlju i onda raste jednostavno se dijeli taj, ta, ta mrkva. Zato ili ostavite sve tako, nek je tvrda zemlja, mrkva će naći put i rast će u dubinu, ili jednostavno isitnite svu zemlju, tako ćete imati te, kome je to uopšte bitno, tako ćete imati te prave mrkve jednostavno koje rastu ravno. Ali meni to nije bitno, ali eto, do, treba to ipak reći da se zna. Što se tiče paradajza, paprika, ovih piljaka koje vole sunce. Ako ih niste pikirali, vrijeme je da se pikiraju. Njih ste naravno, pretpostavljam već davno posijali paprike svakako. Paprike, čili, patličan, fizalis, oni se siju jako rano. A ako niste, ja sam čula u stvari od, od žene koja je to radila, da su u Vojvodine recimo sijali direktno, u maju se sijao paradajz direktno u njivu. I taj je paradajz jako dobro rodio, naravno Vojvodna je Vojvodna, ali ja vjerujem da to i kod nas može. Kod paradajza je važno naglasiti da se paradajz sadi zaista do onih prvih listova, jer na paradajza se stvara vazdušno korijenje. I čak paradajz se može sati tako da se malo polegne, i sa stabljike. Na stabljici će se obrazovati taj korijen i onda će učvrstiti bolje biljku i naravno ako biljka ima veći korijen, onda će i biljka bolje napredovati, bolje rasti i davati bolje plodove. Paradaj se obično sije u gredice u kombinaciji s recimo bosiljkom. Bosilj, bosiljak ima jako puno aromatičnog ulja, ima jak miris i taj jak miris jednostavno štiti paradajz od štetnika. Pored toga dobro je posati kadifce ili recimo e, začinsku kadifu. Ja sam ove godine sijala i začinsku kadifu i u gredicama na mjestu gdje će biti paradajz, a bit će na istom mjestu kao i prošle godine, ću posati još i bosiljak i, te, i tu začinsku kadificu. Što se tiče paprika, naravno, ako ih niste pikirali, možete ih sad pikirati i paprike, za paprike je interesantno reći da se onaj prvi cvijet paprika, recimo moje paprike nisu još tolike da, da su pošle cvjetati, ali recimo ako su vam paprike cvjetale i sad imate papričicu ovako malu i već je počela cvjetati. To je kraljevski cvijet. Taj cvijet otkinite, biljke će svoju snagu usmjeriti na rast biljke, pa ćete onda poslije imati i više cvijeta i više plodova. To je što se tiče paprike i to je vrlo važno naglasiti, jer nekad znamo paprika nam je ovako mala, mi se obradujemo, ima već cvijet. To nije uopšte dobro. Znači taj cvijet u stvar treba odstraniti. Što se tiče tikvica, krastavaca, stambolki, oni se sad mogu čak sijati direktno u baštu. Naravno, ako zahladi, bit će usporeno to klijanje. Ja ne vjerujem, početak je maja, ne vjerujem da će biti toliko hladno da zemlja mrzne. I to jednostavno sjeme će čekati, jednostavno dok dobro ugrije i onda dok ta biljka iznikne, već imamo i drugu polovinu maja i prošla je opasnost od mraziva. Krastavci, tikvice, njih nije dobro jednostavno pikirati, nije ih dobro sati zajedno. Jedino ako imate malo saksija ili ako ste zbilja ograničeni prostorom, onda to ide. Ja sam to i prošle godine radila, ali se preporučuje da se svaka biljka posadi u drugu saksiju. Ono što se sad može uraditi je posijati bamiju. Bamija jako brzo klija, još ako je naklijate, ako je zamotate u tu papirnu vlažnu salvetu, za dva dana već imate biljke i tu treba voditi računa i kod krastavaca, tikvica i kod, kod bamije, jednostavno da ne zaboravite na to sjeme. Pored ovog što sam do sad nabrojala, sad se može sijati i grah. Grah možete sijati ili direktno u baštu, onaj koji ima manje može posijati i u saksije pa onda već u, u, u polovinom maja imati malo veće biljke ili ih jednostavno sad posijati i dok ugrije. Te biljke će jednostavno klijati i onda već od polovine maja one će krenuti rasti. Isto tako i sa kukuruzom i kukuruz se može sad sijati. Dobro je uvijek, kao što se uvijek od nas radilo, vjerovatno se sjećate, da su se kukuruz, grah i tikve sadile zajedno. Znači neke biljke se mogu sad posaditi s tim da ako se, ako najave za hlađenje, da se te biljke jednostavno prekriju, da se zaštite, video kako zaštititi biljke pred naletom hladnog talasa možete pogledati ako kliknete na link gore. Ali recimo biljke kao što su batat, kao što je patličan, kao što je paprika, čili, paradajz, posiljak, njih nikako još ne treba saditi. Za sigurnost tek kad prođe opasnost od mrazeva. Ja naravno govorim o hobi baštovanima, onima koji proizvode hranu i uzgajaju povrće samo za sebe, a ne recimo za prodaju. Nisam pomenula još cveklu. Obično biljke povrće koji ima plod ispod zemlje. One se jednostavno ne pikiraju, nije preporučljivo da se pikiraju. Osim recimo cvekle. Ja moram priznati da sam ja i druge pikirala da to ide. Možda je malo onako osjetljivo kad se uzimaju te biljke, kad se pikiraju. Međutim, ja sam pikirala i repu i puno toga, ali recimo ne preporučuje se takve biljke pikirati, nego sijati direktno u baštu, osim recimo cvekle. I cvekla se zaista može sijati u nekoliko navrata do augusta. Poslije augusta cveklu ne treba sijati ili se može i tad sijati, ali recimo neće biti velika, bit će možda manja cvekla, ali se može koristiti list. List cvekle se može koristiti kao i list špinata. I kad sam već kod špinata, naravno uvijek se može sijati i špinat i blitva. I ja sam posijala i presadila ovdje i gdje sam ovo isto špinat, recimo jedan dio za sigurnost posijem direktno u baštu, a jedan dio jednostavno posijem kod kuće. I onda sam sigurna ako recimo bude, bude jako zahlađenje i biljke su male ili nismo u bašti pa ne možemo da zalijemo pa to sjeme propane. Ja želim da budem sigurna da ću u svakom slučaju imati špinat. I skoro da zaboravim salatu. Salata se naravno može sad sijati Neko može to sijati direktno u baštu, ja ne želim zbog puževa. Obavesno salatu sijem kao i većinu drugih kultura sijem kod kuće i vjerovali ili ne, ja sam nedavno pikirala 104 salate. Salatu naravno ne trebam ja 104 salate, ali imam dva sina i bit će još drugih kandidata i tu salatu ću ja podijeliti, jedan dio podijeliti, a sad naravno želim da posijem drugu turu. Tako da što više, kad ugrije, kad uđe ljeto, onda više nije vrijeme za salatu. I sad s obzirom da je već toplije, ako sijete salatu, stavite je negdje u hlad, nemojte na sunce, negdje u hlad i zalijevajte ledenom vodom. Ako smatrate da je ovaj video poučan, da je dobar, da bi nekom pomogao, možete ga slobodno podijeliti kao i uvijek. A mi se vidimo nekom drugom prilikom. Lijep, pozdrav iz Cvjetne vaze.